U eri digitalnih tehnologija, dječje igre se sa igrališta preselila na ekrane telefona. Tako omamljeni brojnim sadržajima koji dolaze sa ekrana, djeca postaju zarobljenici virtualnog svijeta. Pustiti dijete da ulazi u tu ovisnost i da tamo tu neku svoju emocionalnu bol regulira, je stvarno kao da vi uzmete djetetu i dadnete mu nekakav narkotik i kažete, evo sad ću ja biti mirna, popit ću kavu i pospremit ću kuću, a djetetu sam dala smartfon. Tako da se mozak isto nalazi u situaciji u kojoj mi vjerojatno ovdje je pomalo zbunjen, da ne može da ne reaguje, da ne zna šta se dešava, ali osjeća neku vrstu uzbuđenja koje ga uvlači u to da možda ponovo to uzbuđenje se ponovi. To sve izaziva brigu roditelja koji žele bezbjedno digitalno okruženje za svoju djecu, kaže prva dama Milena Milatović. Razumljivo je i neizbježno da tehnologija čini sastavni dio života naše djece, ali je na nama da osiguramo da je koriste na adekvatan i na siguran način. Svi mi, bez obzira na našu ulogu ili zanimanje, dijelimo zajednički cilj. Želimo da naša djeca budu zaštićena u digitalnom svijetu. A da bismo ih zaštitili, moramo znati i na koji način. Na društvenim mrežama nemaju šta raditi djeca. One su dizajnirane za odrasle. Oni bi trebali biti kao ulazci u nekakve klubove, jel, gdje se moraš pokazati osobnu iskaznicu da možeš ući. To nisu mreže, nisu adekvatni, njihov mozak nije niti socioemocionalno, niti intelektualno razvijen da se mogu nositi na tim mrežama. Znatno oštećuje se njihovo mentalno zdravlje. Pogled, na primjer, roditelja koji je prisutan, emotivno raspoloživ, psihološki tu kada gleda dete, to je, kada bi mogli da vizualizujemo, to je autoput kroz koji nešto prolazi i vraća se. Mi to ne možemo da pipnemo, pa mislimo, ako ne mislimo, da to nije tako. Ali to jesu, to bi mogli biti najsličnije kada bi mogli reći, to su kao fizičke veze. Ako je pogled površan i nismo prisutni, nismo raspoloživi, one su krhke. Zato veza na relaciji roditelj-dijete mora da bude jaka, da prisutnost roditelja skrene pažnju na druge stvari, u suprotnom društvene mreže uzimaju danak. Termin ekranizacije ili digitalni autizam se sreće. Znači, radi se o stanju koje je povezano sa prekomernim izlaganjem sadržajima ekrana u vrlo ranom uzrastu, godine i po dve i po godine, kada se javljaju ponašanja koje se javljaju i kod djece koji imaju poremećaj iz spektra autizma. Teško je smjernice naći u svijetu u kojem je jedna šuma bez osjećaja da roditelj mora biti prisutan. Ako ga već pušta unutra, roditelj mora biti prisutan svakako. Ta prisutnost roditelja je najvažnija za razvoj dječjeg mozga, za razvoj socioemocionalnih, svih socioemocionalnih aspekata koji su nužni za život. Stoga, djeca će nas čuti, ali ne kroz kritiku, već kroz poruke i emociju. Sve što osjećate, sve što doživljavate unutar svoga svijeta, recite iz osjećaja ja. Nemojte reći iz osjećaja kritike, zašto si tamo, to ništa ne valja, ti si lijen, ti si samo provodiš vrijeme na tim društvenim mrežama, ti si ovakav, ti si onakav.